Ne da se tu Zukanović, sjajan potez Ervina Zukanovića, onda uspio čak proigrati Stevanović. Evo prilike sada Stevanović, šansa je to, udarac, gol! 1:0 Muamer Svraka, 1:0 Svraka donosi pobjedu našoj reprezentaciji. Nogometa Željezničara se ubacio nakon asistencije Stevanovića. Lijepo je sve uradio Stevanović i proigrao Svraku, a ovaj igrač tima Zgrbavice najvjerovatnije donosi pobjedu našem timu i poraz Vahidu Haliloviću kojeg smo vidjeli na klupi. Zaslužili smo zaista trijumf u Alžiru i eto u posljednjim trenucima utakmice dolazimo do pobjede. Sjetite se samo prošlosti i nekih utakmica kada smo znali gubiti nakon što smo bili bolji i primali golove u finišu. A evo sada se sve okreće na mlin naše reprezentacije. Jednostavno bolji dani dolaze za naš nacionalni tim i to je dobro. To obećava za nastavak kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Brazilu.